Dragi slušatelji, dobrodošli u emisiju Miris zavičaja. Dokumenti iz iseljeništva, hrvatske žene i majke u borbi za slobodnu Hrvatsku, Bedem ljubavi, Toronto. Naziv je dvoknjižja predstavljenog u četvrtak 26. listopada u Zagrebu u organizaciji Hrvatskog kulturnog vijeća. Radi se o zbirci dokumenata koji prikazuju veliki doprinos udruge Bedem ljubavi u Torontu, posebice tijekom agresije na Hrvatsku u Domovinskom ratu. Odabrani dokumenti, više od 1500 stranica, predstavljaju samo jedan dio zapisa. Knjige koje je uredio Vladimir Benković svojevrsni su nastavak već objavljenog dvoknjižja Dokumenti iz iseljeništva, uloga hrvatskih intelektualaca u borbi za slobodnu Hrvatsku, u kojem je predstavljen rad udruge Alma Matris Croatice Alumni na području Toronta, odnosno Kanade i Sjedinjenih Američkih Država. Obje udruge informirale su političare, medije i cjelokupnu javnost u Kanadi i SAD-u o situaciji u Hrvatskoj, posebice nastojeći suzbiti naveliko raširenu srpsku promidžbu i neistinito izvješćivanje. Inicirale su mnoge sastanke s američkim i kanadskim političarima, razne akcije za novčanu, medicinsku i materijalnu pomoć Hrvatskoj, u koje su se uključile i ostale udruge, društva i organizacije iz hrvatske zajednice u Kanadi. Često su kontaktirali i s predstavnicima političkih stranaka u Kanadi i SAD-u, s kanadskim organizacijama, kao i s moćnim svjetskim organizacijama, od UN-a do Crvenog križa. U emisiji Miri zavičaje ugostit ćemo gospođu Valentinu Krčmar i doktora Ivana Hrvojića. Ostanite s nama. Ima gori jedna puno sjajna zvizda, pari da je kaj zvizda drugih sjaj, ali jače od svih ona puno svitli. To je zvizda šta ne gubi nikad sjaj. Sanjam da će ona vječno sjati, nek je mala, al će cili svit je znati. Tu srcu samo jedna ljubav sja, na vijek vjekova sveta zemlja Hrvatska. Sanjaj, sanjaj, sanjaj Hrvatska, Istro, Liko, suzo, Zagorja, srcem zlatnim ko Slavonija. Dibija, nigdi nima te lipote, kad te vidim, srce za te jako tuče. I tad čutim da postoji prvi put, ti god da pojdem, ja se opet vraćam tu. Sanjaj, sanjaj, sanjaj Hrvatska, Istroliko, suzo, Zagorja, srcem zlatnim ko Slavonija, dušom Tirol, ka Dalmacija. Sanjaj, sanjaj, sanjaj Hrvatska, zemljo moja jedna jedina.
Pisateljica, kulturna i humanitarna djelatnica gospođa Valentina Krčmar, rođena je u Hrvatskoj, desetljećima živi u Kanadi, objavila je više knjiga, a u vrijeme promjena u Hrvatskoj osniva ogranak udruge Bedem ljubavi Toronto. U emisiju nam se javlja iz Zagreba, gdje je u četvrtak održano predstavljanje dvoknjižja Dokumenti iz iseljeništva, Hrvatske žene i majke u borbi za slobodnu Hrvatsku, Bedem ljubavi Toronto. Srdačan pozdrav i dobrodošlica u emisiju Mir i zavičaja. Hvala vam puno na pozivu i pozdravljam sve slušatelje Radio Mira i sve one koji će možda slušati ovu emisiju po cijelome svijetu, sve Hrvate, bilo u Hrvatskoj, bilo izvan nje. Možda, gospođo Krčmar, da najprije progovorimo koju riječ o Bedemu ljubavi, a onda o Bedemu ljubavi u Torontu. Slušajte, Bedem ljubavi Zagreb, koja je matična udruga, oni su napravili ogroman posao sa time što su prvo probavale dobiti djecu iz jugoslavenskih kasarni. U to vrijeme poslije su krenule po cijelom svijetu tražeći mir i pravdu i da prestane taj strašan napad na Hrvatsku. A mi smo samo slijedile njihov rad i divile se koliku snagu su one imale, sve te majke koje nisu nikad niti jednom posustale. Eto, jučer sam razgovarala s nekim koji je bio izvađen iz jugoslavenskih kasarne zahvaljujući majkama koje su krenule prema Beogradu. Tada su mi, pričala mi je gospođa Slavica Bilić, da je to bio jedan upravo strašan put. Ali ni jedna od njih nije nikad razmišljala da ne bi išla. Jer u ono vrijeme životi su stajali u pitanju i nije se pitalo kako i kada i koliko, radilo se je. Ujedinjenost u istome cilju nešto je što će mnogi istaknuti iz toga vremena kao lijepu stvar. Trebalo je djelovati na više područja. Majke u ratom zahvaćenim dijelovima okupile su se oko Bedema ljubavi, a Bedem ljubavi djelovao je i izvan Hrvatske. Gospođa Valentina Krčmar govori o djelovanju Bedema ljubavi u Torontu. Mi počinjemo djelovati 90. u rujnu. Mi smo naime dobile poziv iz Hrvatske da organiziramo sastanak sa Sara Svensom. Ja sam dobila privatni poziv, ali to je bio u stvari poziv da se nešto organizira i u Kanadi i u Torontu, naime, i okolici. I mi smo tada dobila sam poziv, kao što sam rekla, iz Hrvatske. Ja sam razmišljala što da učinim i zamolila sam Hrvatski radio, Zvuci Hrvatske, vlasnike Ivica i Carmen Lončarić, da li mogu nekoliko minuta doći na radio. Pozvala sam sve žene da dođu i okupio se ogroman broj žena koje su neke bile uključene u crkvene udruge, neke su bile u folklor, sport, zavičajne klubove itd. Ali ta ženska udruga je mnoge privukla, jer mi žene radimo na kompletno drukčiji način od muškaraca. Moj jedan prijatelj, dr. Ivan Hrvojić, je znao reći, mi smo išli logično, a vi ste išle sa bolom u srcu za djecu, za ranjenike, za silovane, za onaj narod koji se nije mogao braniti. Tako da te žene su shvatile da bi ova udruga mogla poći jednim drugim putem. I tako smo krenule. I ta udruga je istog trena se hvatila ne samo humanitarnog rada, već i jako smo se uhvatile političkog rada, jer mi smo shvatili da mi možemo na jedan drugi način razgovarati sa svijetom. A razgovarali smo sa svima, od Ujedinjenih nacija do kanadskih čelnika, do američkih čelnika, i dobivali odgovore sa svim udrugama, svjetskim Crvenim križom, UNICEF-om. Konstantno smo bombardirale ove novine sa pismima u kojima smo pisale istinu, a vi morate shvatiti da su novine, i vi to dobro znate, prepune bile laži o Hrvatskoj i što se stvarno događalo u Hrvatskoj. Značilo je to pratiti informacije, reagirati ili šaljući pisma, demantije ili se osobno susrećući s određenim ljudima kako bi se probile istinite vijesti.
Nije nam ništa bilo teško, kaže gospođa Krčmar. Jer mi smo znali da o nama ovisi netko. I to mi nismo znali ko je to. Ali u razgovorima uvijek bi ako smo spasili jedan život, onda smo došli na ovaj svijet s dobrim razlogom. I taj način koji smo mi radili je bio totalno ženski način. Recimo, pisma su išla mali svakom čovjeku kojeg smo mogli dotaknuti. Ja danas gledam ta pisma i ja se nadam da ćete vi kao radiostanica dobiti taj jedan kompletni set. To je 1600 stranica i to nije ni 50% našega rada. Jer je puno rada stradalo zbog faksova, jer oni su bili na papirima i to je nestalo, nemate više, ostalo je prazan papir, jel? Mi smo sa tim svakim pismom, mi smo probali reći istinu o tome što se događa. I na kraju krajeva, znate, ja mislim da smo napravili toliko da su oni morali svaki dan o Hrvatskoj razmišljati u nekom od svjetskih tijela. Jer su stalno dobivali naša pisma. Recimo, zvali smo Ujedinjene nacije. Ja sam imala jednog čovjeka u Ujedinjenim nacijama kojim sam slala svaki dan izvješća sa fronta. I onda bi on davao to drugim ambasadorima. Tako da su oni znali točno što se događa. Ali ću vam reći. Znate, ja zaista mislim da su nam samo Bog i Majka Božja pomogli. Jer ta horda koja je išla prema nama, ta nebriga svjetska za nas je strašna. Bila je strašna i ja često puta razmišljam o veličini naših branitelja, o tome što je hrvatska žena napravila, jer rad žena hrvatskih ne mislim da je dovoljno prepoznat, ženskih udruga tu mislim, koje su zaista veliki posao napravile. Ja ne govorim o nama vani, ja govorim o hrvatskim udrugama u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Jer potrebno je u Hercegovini, potrebno je spomenuti žene koje su dale sve od sebe za slobodu, za mir na ovome svijetu koji nam je potreban više nego išta, da nam djeca narastu u miru i jednom dobrom životu. Kazali ste, gospođo Krčmar, slali ste, nije bilo nikoga tko nije znao što se događa. E sad, ako netko nešto zna, onda je na toj osobi kako će s tom informacijom dalje postupati. Dakle, hoće li ga ona taknuti ili će onako proći kao da se ništa ne događa. Kakva su vaša iskustva u tome smislu? Slušajte, mi smo imali veliku borbu sa Crvenim križem. Mi smo poslali njima informaciju o logorima, recimo. Oni su objavili 9 mjeseci kasnije i onda smo mi njima ozbiljnu zamjerku poslali na koju on nije mogao ništa odgovoriti. Mi smo dapače namjeravali tužiti Srpski Crveni križ, Bosanski Crveni križ. Ja mislim da vaši slušatelji ni ne znaju ko je bio predsjednik Crvenog križa za vrijeme rata u Bosni. To je bila Ljiljana Karadžić. Mislim da dalje ne moram govoriti, jel tako? Bijela kuća nam je odgovarala, tako da ja mislim da smo pomakli nekakav kamenčić u tim ledenim srcima. Znate, možda sve što se je događalo, svi zajedno smo pomakli. Ja ne budem rekla smo mi nešto posebno napravili. Mi smo napravili ono što smo, mi volimo Hrvatsku i mi smo morali to napraviti. Jer ja ne bi mirno spavala da nisam napravila sve što je moguće, jer za nas je bilo tako jako važno da cijela Hrvatska vidi to naše zajedništvo. Mi Hrvati smo rasuti po svijetu, ali mislim da smo u ovome ratu pokazali jedno zajedništvo koje je bilo nevjerojatno. U ratnim godinama osjećalo se jedinstvo hrvatskoga naroda, kako je istaknula i gospođa Krčmar. Kasnije će pomalo sve splasnuti i rad brojnih udruga se smanjiti ili prestati. Tako je i s Bedemom ljubavi, iako ima želje da se njezin rad obnovi, kaže naša sugovornica. U tom zajedništvu koje, nažalost, bojim se da je sada, više nije onako jako i vrlo često me boli srce kad čujem
kako taj naš rad, ne želim reći da nije dovoljno cijenjen, daleko od toga, već hoću reći, mi Hrvati iz iseljeništva često smo zaboravljeni. Imamo problema sa glasanjem i stvarno bi se to trebalo nekako urediti da Hrvati koji su napustili Hrvatsku ili iz ovih ili onih razloga, jer računajte, mi imamo ljude, ja imam jednu gospođu koja je 96 godina stara, koja je bježala nakon 45. godine jer su je probali ubiti. Ukrala je svoje vlastito dijete da bi to dijete moglo živjeti. I ona je dala sve od sebe za vrijeme Domovinskog rata. To su ljudi koji su radili. Ja sam njima tako zahvalna, ali hoću reći, mi smo visoko držali hrvatski stijeg za vrijeme Domovinskog rata. Držimo ga i dalje i nikad ga nećemo spustiti. Nikad. Govorimo o Bedemu ljubavi u Torontu. Dvoknjižje Dokumenti iz iseljeništva hrvatske žene i majke u borbi za slobodnu Hrvatsku predstavljeno je u četvrtak u Zagrebu. Kakvi su dojmovi iz predstavljanja? Predstavljanje je bilo vrlo emotivno zato što su prvo se pojavile članice Bedema koje su se vratile u Hrvatsku. Njih je samo bilo jedno 5-6. Onda su nam došle naše Vukovarke koje su za mene posebni dar bile. Došla je i zaslanica doktorice Bosanac, koju smo mi vodili kod cara Savensa. Došli su predstavnici medija i došlo je dosta predstavnika iz raznih ministarstva, ali nažalost nije niko, ministri nisu pronašli, nisu imali vremena. Publika je bila zaista taknuta sa riječima predstavljača i ja sam svakome od njih zahvalna, posebno sam zahvalna Hrvatskom kulturnom vijeću da su to organizirali kao usput i gospodinu Borovčaku koji je jako pomogao pri promociji, a najveća zahvala ipak ide gospodinu Benkoviću, gospodinu koji je 3 godine radio na toj hrpi papira da napravi 2 zaista izvanredno lijepe knjige, bogate materijalima koje su uglavnom na engleskom, to moram reći, jer to mi smo engleskogovorno područje, i koje će biti povijesni dokument jednoga dana ako netko želi pogledati što su radile žene Toronta i okolice za vrijeme Domovinskog rata i na koji način su one stajale uz hrvatske braniteljice. Koliko ja čujem da je bilo braniteljica oko 23.000 samo u Hrvatskoj, a 3.000 su trajni invalidi, oko 170 su poginule. Mi nismo braniteljice bile, ne u onom stilu, ali smo se smatrale da smo braniteljice, jer mi branimo Hrvatsku i nikad nećemo prestati braniti Hrvatsku. Ja vam od srca zahvaljujem što ste našli vremena javiti se za program Radio Postaje Mir Međugorje. Hvala vam lijepa, nadam se da ovo nije naš jedini intervju i evo, ako vi želite još nešto dodati ili poručiti. Pozdravljam svih, sve slušatelje Radio Mira, od svih nas iz Toronta, svih vas volimo i nemojte nikad misliti da smo mi dva naroda, mi smo jedan narod. I mi ćemo uvijek biti jedan narod, makar živimo u Kanadi, mi smo i dalje Hrvati i nikad ne zaboravljamo da smo Hrvati. Ponosni smo na našu prošlost i čekamo s veseljem budućnost. Gospođa Valentina Krčmar, prva predsjednica Bedema ljubavi u Torontu, govorila je o djelovanju te udruge, a ugostili smo je u povodu predstavljanja Dvoknjižja u četvrtak 26. listopada u Zagrebu, Dokumenti iz iseljeništva hrvatske žene i majke u borbi za slobodnu Hrvatsku, Bedem ljubavi, Toronto. To je djelo uredio Vladimir Benković, koji je također uredio i Dokumente iz iseljeništva, uloga hrvatskih intelektualaca u borbi za slobodnu Hrvatsku, koji su prije 3 godine predstavljeni u Zagrebu. O ulozi hrvatskih intelektualaca u borbi za slobodnu Hrvatsku, odnosno o djelovanju alumni udruge nekadašnjih studenata hrvatskih sveučilišta, govorit će u drugome dijelu emisije dr. Ivan Hrvojić. Ostanite s nama. Dok gledam more i rodni kraj, molim za one na putu u raj.
svome tlu, koji su pali za Hrvatsku. Dok vjetar šumi i priča o njima, u duši bolje tuga i zima. Molimo svi, svi ljudi dobre volje, za mir, za ljubav, da sutra bude bolje. U vrijeme trajanja Domovinskog rata, prijatelji Hrvatske i Bosne i Hercegovine koji su živjeli u svijetu, nastojali su se boriti drugim sredstvima da istina izađe na vidjelo. Govorimo danas o tome što su činile dvije udruge u Torontu. O Bedemu ljubavi slušali ste u prethodnom dijelu emisije, a sada ćemo nekoliko riječi kazati o borbi hrvatskih intelektualaca za slobodnu Hrvatsku kroz djelovanje udruge bivših studenata hrvatskih sveučilišta. Obje udruge informirale su političare, medije i cjelokupnu javnost u Kanadi i SAD-u o situaciji u Hrvatskoj, posebice nastojeći suzbiti naveliko raširenu srpsku promidžbu i neistinito izvješćivanje. Inicirale su mnoge sastanke s američkim i kanadskim političarima. O tome će sada govoriti dr. Ivan Hrvojić, predsjednik AMKE Toronto od 1990. do 1995. godine. Prvo vam moram reći da je eto nekakvom srećom događaja jedna dosta velika grupa intelektualaca uselila u Kanadu i to ću vam ja govoriti o Torontu uglavnom. Ti su ljudi bili prvo dobro potkovani i dobre veze su održavali da i dalje sa Hrvatskom, bili su obaviješteni dobro o tome što se događa. I onda smo u 1990. osnovali takozvanu Alma Matris Croatice Alumni. To su bili studenti, odnosno bivši studenti, odnosno diplomirani inženjeri hrvatskih sveučilišta. Ne samo zagrebačkog, nego i ostalih hrvatskih sveučilišta u Splitu, Rijeci itd.
organizirali smo se u tu organizaciju, a takvih organizacija je bilo i u Montrealu, i u Detroitu, i jedno pet ili šest u Washingtonu, Bostonu, New Jerseyu i tako dalje, i New Yorku. Tako da smo se onda organizirali u jednu zajednicu takvih organizacija koje su bile vrlo dobro potkovane i vrlo dobro postavljene i u Americi i u Hrvatskoj i u Kanadi, pardon. Tako da smo mi bili vrlo važna skupina i za birače i za javno mnijenje i predstavljanje Hrvatske je bilo, ja bih rekao, na vrlo, vrlo visokom nivou. Jer smo mi nešto značili i u tim državama, a bili smo prohrvatski raspoloženi apsolutno. Apsolutno smo slijedili Franju Tuđmana, znali smo o drugim našim političarima, dolazili su nam u posjete pa su nam govorili o svojim idejama kako bi trebalo nastaviti. Franjo Tuđman je bio daleko, daleko iznad svih ostalih, i Savke, i Veselica, i Račana, i svih ovih ostalih, tako da smo njemu dali punu podršku. Kako se približavao rat, tako smo vidjeli da trebamo se organizirati, da trebamo jako dobro raditi i na medijima, i na štampi, i na političarima, jer je administracija, posebno u Kanadi, bila jako antihrvatska. Bila je prosrpska, bila je, kako bih rekao, snodjevana sa kojekakvim poluistinama i lažima iz jugoslavenske ambasade i konzulata. I mi smo se protiv toga morali boriti da kažemo svoje argumente, da kažemo šta mi trebamo reći o tome i šta je istina o tome. I u tome smo, ja mislim, da sasvim dobro uspjeli, jer smo se uspjeli razgovarati čak i sa ministricom vanjskih poslova, a i sa štampom i tako dalje. Udruga je za vrijeme Domovinskog rata pokrenula i razne akcije za medicinsku i materijalnu pomoć Hrvatskoj, u koje su se uključile i ostale udruge društva i organizacije iz Hrvatske zajednice u Kanadi. Dr. Hrvojić napose ističe velike donacije lijekova koje su išle za Hrvatsku, što je bio jedan oblik pomoći. A onda smo se naravno angažirali u javnim protestima protiv rata u Hrvatskoj. Naša ideja je bila da tražimo kanadsku javnost da podrži novu mladu demokraciju u Hrvatskoj, koja je tek izašla iz komunističke Jugoslavije. Eto, to je nekoliko tih stvari bilo. S kim ste surađivali u domovini kad ste prikupljali pomoć, kad ste evo trebali sve one informacije? Kako je to išlo, ta relacija? Prvo, mi smo bili jako dobro povezani sa Hrvatskom. Mi smo dobivali fax reporte koji su bili metri informacija. Povezali smo se i sa HDZ-om, koji je u to doba bio vrlo vrijedan i vrlo, vrlo, kako bi čovjek rekao, efikasan. I ne samo to, nego tu su sudjelovali neki prilično bogati Kanađani koji su onda radili stvari koje su bile vrlo, vrlo vrijedne i važne za, kao odore, recimo, kao hrana za pakirana hrana za frontove i takve stvari. A surađivali smo i sa još jednom organizacijom, a to je Bedem Ljubavi. Ta se je stvorila nešto kasnije od nas, mislim jedno 6 mjeseci kasnije od nas. Međutim, te žene su vrlo bile s velikim oduševljenjem se prihvatile iskupljanja svih mogućih darova za Hrvatsku, od hrane do potrepština koje kakvih. I oni su se postavili malo drugačije od nas. Mi smo stalno tražili istinu, mi smo se stalno svađali, odnosno imali smo svoje argumente protiv srpskih laži. Te žene su to postavile malo majčinski i tu su imale puno više efekta i napravili su jako puno i u javnom životu i u skupljenju svih mogućih pomoći. Vrlo usko smo surađivali s njima, bili smo praktički jedna organizacija, ali smo bili vrlo, vrlo blizu i koordinirali smo naše akcije kojih je bila sva sila. Mi smo u Torontu u to doba bili mobilizirani definitivno. Stotine i čak i tisuće ljudi su sudjelovali i svi jako, jako složno i jako, jako zajednički. Da, možda u ovom opsegu ne treba više raditi, možda ne provoditi ovakve akcije, no ipak kao da je još uvijek potreba širiti istinu o Hrvatskoj.
Slažem se, jako dobro se slažem, međutim ja ću vam reći jednu možda malo žalosnu stvar. Kad je rat završio, mi smo se nekako razočarali u inozemstvu s time da smo bili primljeni tako-tako od hrvatskih vlasti i javnosti. Tako da smo se na neki način razočarali. Svi su nam govorili šta vi nama trebate, mi znamo šta treba radimo, mi vas ne trebamo itd. Tako da se čitava ta aktivnost jako smanjila. I još uvijek postoji interes, još uvijek je to sad se malo to i popravilo možda u zadnje vrijeme, ali taj interes, taj žar je nekako splasno. Jer prvo Hrvatska, barem formalno gledajući, nije u opasnosti. U stvari je, još uvijek je u opasnosti. Ali to se ne vidi i to se obični čovjek ne vidi. Kad je prijetilo da nas okupiraju i da nas pogaze i da nas potuku, onda je bila druga stvar. Onda smo mi išli na prvu loptu. Sada je nekako to, Hrvatska već postoji, Hrvatska ima svoju vlast, Hrvatska ima svoju demokraciju itd. i ne treba joj baš toliko. Jel? I to je velika šteta. To je velika šteta jer mi možemo još uvijek jako puno doprinesti, ne samo ekonomski, nego i stvarno politički, odnosno društveno. Mi smo ovdje u demokraciji koja je stvarno uspostavljena i ona isto ima svojih problema, ali ne takvi kakvi ima Hrvatska. U Hrvatskoj sad imamo podijeljeno stanovništvo. Imamo ljude koji su jako dobri za Hrvatsku, a imate oni koji žale za tom Jugoslavijom propalo. Jugoslavijom koju smo dva puta je propale. Tako to je možda jedna situacija koja bi se možda trebala nekako malo potaknuti, da nas se malo ohrabri, da se opet angažiramo. A naši potencijali su jako veliki. Tako da ta veza, to fali sada, toga nema, odnosno vrlo je slabo i trebalo bi ga osnažiti. Možda netko ima dobrih ideja kako bi to napravili, možda trebamo nekakve poticaje malo iz Hrvatske dobiti za tu aktivnost i Hrvatske i Bosne i Hercegovine, naravna stvar. Dragi slušatelji, u današnjoj emisiji ugostili smo gospođu Valentinu Krčmar i gospodina Ivana Hrvojića. Tema je bila djelovanje hrvatskih udruga u Torontu za vrijeme Domovinskog rata. Zahvaljujemo na pozornosti i pozdravljamo vas do sljedeće emisije za tjedan dana. Emisiju tonski zabilježili Mario Komadina i Ivo Šego. Uredila i vodila Milka Rozić. Do slušanja.